Kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnicu Rijeke Vesna Buterin u sklopu projekta sastajanja s građanima u stranačkim je prostorijama danas održala primanje za riječke poduzetnike. Potencijalna gradonačelnica s poduzetnicima je tako pričala na temu Dan poduzetnika, primjeri u kojima se poduzetnici suočavaju s problemima koji im otežavaju vođenje vlastitog poslovanja. Najčešći problemi koje su poduzetnici danas iznijeli, problemi su vezani u zakup poslovnih prostora, no i općenito nedostatak sluha gradske vlasti za važnost ulaganja u poduzetništvo kao i važnost poticanja njegovog razvoja. Ja sam i kao gradska vijećnica, dakle tijekom cijelog svog vijećničkog mandata, ukazivala na to da grad mora puno više ulagati u poduzetništvo, jer upravo se u poduzetništvo stvara nova vrijednost, otvaraju nova radna mjesta i na neki način stvara se zapravo novac koji kasnije ulažemo u sve ostale djelatnosti grada. Bez razvijenog i dobrog poduzetništva u jednom gradu ne možemo očekivati niti razvijenost bilo koje druge djelatnosti. Buterin je istaknula kako je posebno ponosna na ovu inicijativu susreta s građanima koju je pokrenula prije nešto manje od godinu dana u vrijeme kada je postala saborska zastupnica. Dodaje kako politički rad može biti učinkovit jedino izravnim kontaktom s građanima, tijekom kojih se osluškuju njihovi problemi i potrebe u svrhu poboljšanja kvalitete života. Ja moram priznati da je ta inicijativa doista prihvaćena kao vrlo pozitivna i vrlo potrebna u ovom gradu. Moram priznati da svaki put kad imam druženja sa građanima, odaziva mi se sve više i više građana koji govore, dakle, o svojim problemima koje imaju, na koja nailaze u ovome gradu. Isto tako, evo, sad sam na neki način intenzivirala svoje susrete s građanima koje sam i tematski podijelila. U tom smislu današnji sastanak s poduzetnicima treći je u nizu, a Vesna Buterin nastavit će s ovom praksom i u narednom razdoblju, sve u nadi da će građani prepoznati upravo nju kao pravo rješenje za mnoge gradske probleme.